EAI, nacija Hajduk. Danas imamo bomba hitno, novost u Hajduku. Nećete vjerovati u vijest koja je upravo stigla. Nikola Kalinić, naš novi sportski direktor, napravio je najavu koja obećava trenutni utjecaj na klub. Ali, prije nego što otkrijemo sve, pretplatite se na kanal i uključite zvono kako ne biste propustili nijednu novost o našem voljenom Hajduku. Idemo. Kalinić, nedavno predstavljen na Poljudu, nije gubio vrijeme i već je donio niz promjena. Odmah na prvoj konferenciji zahvalio je predsjedniku Biliću i svima koji su mu pomogli da preuzme ovu važnu funkciju. I za one koji misle da je neiskusan, već je poslao tu poruku. Imam nogometna iskustva i potrebne kontakte da ovo uspije. A ono što je uslijedilo bila je serija najava koje mijenjaju strukturu kluba. Prva velika novost? Kalinić želi angažirati novog trenera do kraja sljedećeg tjedna. Tako je, navijači. Uskoro ćemo upoznati novog komandanta Hajduka, nekoga tko će donijeti novu filozofiju rada i nadamo se mnogo pobjeda. I tu nije kraj. Kalinić je najavio strogi kodeks ponašanja. Imali smo mnogo problema s disciplinom ove sezone i odlučan je to promijeniti. Kodeks će se primjenjivati na sve igrače bez obzira tko su. Kalinić je naglasio da, unatoč problemima koje je i sam imao tijekom svoje karijere, svi će od sada biti odgovorni za svoje postupke. Još jedno bombastično otkriće bilo je o Livaji. Kalinić ne razumije kako nitko nije primijetio da Livaja nije devetka, nego čista desetka. A za obožavatelje koji se brinu o svojim zvijezdama, osigurao je da Livaja ostaje do 2027. godine i fokusiran je na to da ga zadrži zdravim i motiviranim. Što se tiče pojačanja, Kalinić je bio jasan. Preferirat će kvalitetu nad količinom. Nema dovođenja gomile igrača i kasnijih problema s upravljanjem timom. A što se tiče stranih igrača, imat će 3 mjeseca da nauče hrvatski jezik. Tako je, nema više svlačionica koje govore drugim jezikom. Ovdje je Hajduk, ovdje se govori hrvatski. Dakle, navijači, što mislite o ovim promjenama? Čini se da počinje nova era u Hajduku. I mi ćemo pratiti svaki korak ovog puta zajedno. Ostavite u komentarima što mislite o ovim novostima i naravno ne zaboravite lajkati video i podijeliti ga s prijateljima. Ostanite povezani s kanalom jer u svakom trenutku može stići još jedna bomba hitno. Do sljedećeg puta!